A ovoga vikenda Hrvati su zavladali talijanskim skijalištem u Sextenu gdje se održava festival skijanja i vina. Ali i prvenstvo rekreativnih skijaša. Za Hrvate je to prilika da pokažu što na snijegu znaju, a snježnu zabavu nije propustila ni naša Kristina Čirjak. Rekreativci kao pravi profesionalci do pobjede osim brzih skija vodi i dobar duh, ali i iskustvo. Vozim tu trku, ljudi su me nagovorili, 62 godine imam, vidiš koliko imam i vozimo to i super je. Evo, snijeg, fino. Ima li snage za ovako zahtjev? Naravno, snage, pa to nije upitno uopće. U Sextenu se ovo natjecanje održava 3. godinu. Prošlogodišnji pobjednik pod pritiskom. Evo, pritisak normalno da je, svi volimo se zabavljati i natjecati i podržavamo ovakve amaterske natjecanja i druženja. Na zahtjevnoj stazi bilo je zabavno. Ja sam rekreativac pa sam se namučio, ali uglavnom bilo je zanimljivo. Na stazama čak 31 lift i brojne gondole, pa čekanja i nervoze nema. We have 115 kilometers of slopes of various levels for beginners, experts, and as you see, we have a lot of sunny days, blue sky also today. So our guests do really appreciate our alpine culture, but also the very famous and excellent Italian food. Svoje mjesto ovdje pronalaze i početnici, veliki i mali. Ima li ozljeda? Pa kod nas ne, evo, Bogu hvala, lijepo je, skijamo se, svi su zadovoljni, staze su super sređene, tako da stvarno uživamo. Baš mi je lijepo skijati ovdje, imamo dobru učiteljicu i sviđa mi se jako ovdje. Kako ti ide? Je li bilo nekih padova? Pa, da. Ali nisi se ozlijedio, to je najbitnije. Da, nisam. Za prve korake nikad nije kasno. Zabava se s vrha preselila na dno planine. Budući da je toliko zanimljivo, mi ostajemo u Sextenu s Kristinom Čirjak. Koja zna i tko su pobjednici? Ovogodišnji pobjednici su riječki zubar i zagrebačka liječnica. A prije nego razgovaramo s njima, idemo na kratki pregled kod organizatora. Nino, je li bilo teško ovo sve organizirati i okupiti ovoliki broj skijaša rekreativaca? Je, bilo je. Hvala svim našim partnerima, svim Dolomitima koji su nam se pomogli, mojoj ekipi bez koje to ne bi moglo i svih 500 članova koji su ovdje. Drago nam je da imamo pobjednike, da imamo sportsku i fair priču i vidimo se do godine u isto vrijeme na istom mjestu. Idemo čuti i pobjednike ako to uspijemo. Ivane, čestitke na pobjedi. Imate li mjesta za ovaj pehar? Bome, pogledajte ovo, treba ovo negdje smjestiti, ne znam, stvarno. Trebaću posebnu prostoriju za ovo napraviti. Takvi su dojmovi nakon pobjede. Ma divno je, ja se zahvalio svojoj ekipi, stvarno su organizirali vrhunski i utrku i cijeli event. Nije ovo lako, vjerujem, sa njihove organizacijske strane, ali već su oni vični tome, tako da čestitam njima prvo. I mi čestitamo vama i hvala vam na razgovoru. Ana, hoćete li pobjedu proslaviti u ponedjeljak u ordinaciji s pacijentima? Pa hoću, proslavit ću večeras, a slavimo i u ponedjeljak. Kakvi su dojmovi, koliko je zahtjevna bila utrka? Odlični su dojmovi, utrka je bila prilično zahtjevna, bome bila je ozbiljna i prva i druga vožnja, ali Huj to stvarno napravi na najvišem nivou, osjećali smo se kao da vozimo FIS utrku. Ima li mjesta u vašoj ordinaciji za pehar, ide li s vama i on? Naći ću mjesta. Koliko uopće stignete skijati od obveza? Koliko uopće stignete skijati od svih obveza koje liječnici imaju? Stignem, kad mogu skijam, zimi to je to. Hvala vam, samo tako nastavite i zabavite se, zaslužili ste. Večeras zajedno slave i liječnici i profesori i inženjeri, a tada to izgleda ovako.